Zatim ću vam dati primjer za jednog teksta iz Božje riječi za duhovni rast, za osobni duhovni rast. I to je tekst Psalma 23. Meni je jedan od najdražih psalama u čitavoj svetoj, u Bibliji i Svetom pismu Jučer je bila nedelja Dobrog pastira i jučer je bio dan naše zajednice, dan zajednice Dobri pastir. Mi smo izabrali dobrog pastira da bude onaj naš pastir koji nas stavlja na, na, svoje ramena, koji nas drži u svojim rukama, koji nas traži ako se izgubimo, koji povija naše rane, koji nas hrani dobrom hranom i koji nas vodi pravim putem u svoje stado. Mi smo izabrali dobrog pastira da njemu pripadamo i da naša zajednica bude zajednica dobrog pastira, zajednica dobri pastir. Neka je njegova ruka ispružena i zaštitnička nad, a, nad nama. A želimo da naš blagoslov, blagoslov kojim a, naš dobri paster nas blagoslivlja, našu zajednicu, ne želimo to sebično čuvati za sebe. Želimo da taj blagoslov bude i vaš, da se od nas preljeva i na vas. Jer kao što Božja dobrota i ljubav nemaju granice i Bog a, ne ograničava svoju milost, tako i mi ne želimo sebično samo uzeti za sebe, nego želimo da se preljeva njegovo obilje kroz nas, ono što mi primamo da se preljeva i na vas. Tako da ću vam pokazati na primjeru psalma 23. Dakle, kako ja molim za određene situacije u svome životu. Psalm 23. najprije ću ga izrecitirati, bolje reći izmoliti. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne uskudjevam. Na poljanama zelenim, on mi daje odmora. Na vrutke me tiha ne vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Stol predamnom prostireš trpezu, Na oči dušmanima moj. Ulje mi glavu mažeš. Čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga u gospodnjem ću danu domu prebivati kroz dane mnoge. U gospodnjem ću domu prebivati za uvijek. Amen. Dragi moji, tako ovaj predivan salam, Božja riječ, govori kako mi imamo dobrog pastira. I tako kada bi bilo u bilo kakvoj potrebi, ja ću vam pokazati sedam tih stvari iz ovog psalma gdje ja molim gospodina da mi dođe u pomoć. I kada imamo bilo kakvu potrebu, i kad sam ja u potrebi, i kad vidim da mi nešto fali, i da nešto nemam, onda dođem svome dobrom pastiru koji se brine za mene, za svaku moju potrebu. I da mu kažem, gospodin je pastir moj. Kažem mu najprije svoju potrebu. I kažem, gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne uskudjevam. Gospodin je pastir moj, ništa mi ne fali. Isuse, u tebi imam sve što trebam. I onda kažem, govorim što mi fali. I onda gledam i proglašavam, pro, gledam i pro, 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 proglašavam to kako mi Isus daje ono što mi je falilo. Daje i donosi odgovor na moju potrebu Isuse ti si moj paser ništa mi ne fali ni vrijeme ni strpljenje ni snaga gospodine mi ne fali ni ljubav ništa mi ne fali ni financijski blagoslovi ništa mi ne fali jer se ti brineš za svaku moju potrebu da ju ispuniš ako dođem k tebi s povjerenjem. I onda pričam i govorim, proglašavam, gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne uskudjevam, ne uskudjevam u Božem miru, ne u njegove prisutnosti, ne u Božoj ljubavi, ne u božjem zdravlju, ništa mi ne fali. U Isusu ja imam sve što trebam da budem potpun i blagoslovjen čovjek. Tako vi kad dođete i ako imate Znači, svoje potrebe možete mu donijeti i onda izgovarate taj stih 10, 15, 20, 30, 50 puta. Ništa mi ne fali. Gledajte kako Bog kroz to, kada vi izgovarate tu rečenicu, taj blagoslov u svoj život, kako oslobađa svoje rješenje i kako taj njegov odgovor, odgovor dolazi, a onda počnete zahvaljivati i moliti da se Bog proslavi. Isto tako, kada bi bio umoran i kada bi bio preopterećen ne znam kak je s vama da li ste vi kad preumorni umorni od života umorni od briga umorni od obaveza da li ste kad bili preopterećeni ja mogu reći ja jesam svakako no i kada bi bio preumoran ili preopterećen onda bi uzeo ovaj stih iz psalma 23. na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tiha ne vodi i krijepi dušu moju. Da podigne svaki teret, svaku težinu, svaki nemir. Da podigne iz moje duše, da mi olakša i dušu i tijelu, da budem obnovljen. Dakle, na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tiha ne vodi i krijepi dušu moju. Ajmo dva puta reći to zajedno. Isuse, na vrutke me tiha ne vodiš i krijepiš dušu moju. Isuse, na vrutke me tiha ne vodiš i krijepiš dušu moju. Isuse, na vrutke me tiha ne vodiš i krijepiš dušu moju. I kada tako izgovarate to sjeme Božeg blagoslova u svoj život, to je zaljevanje. Poslije zaljevanje ide zahvaljivanje, dok se radost ne podigne, ne raspline, počinje preljevati toplina ljubavi i onda ide molitva da se Bog proslavi u tvome životu. Isto tako, kada bih tražio Božje vodstvo, dakle, rekao sam, ja sam izabrao moto svoje mlade mise, psalm 143. deseti redak, nauči me da vršim volju tvoju, da spoznam i vršim volju tvoju, jer ti si Bog moj. Duh tvoj dobri, nek me po ravnom putu vodi. Ovdje iz psalma 23. imate također jedan stih koji možete upotrebiti kao molitvo za Božje vodstvo. A to je stih, stazama pravim, time upravljaš radi imena svojega. Ajmo to dva puta reći zajedno. Gospodine, stazama pravim, ti me upravljaš radi imena svojega. Gospodine, stazama pravim, ti me upravljaš radi imena svojega. Stazama pravim, ti me upravljaš radi imena svojega. Gospodine, ne želim zalutati, ne želim otići u krivo, ne želim donijeti krive odluke. Prosvijeti me da spoznam Tvoju volju da je vršim. Upravi me pravim stazama. Stazama pravim time upravljaš radi svoga imena Bože. Neka se to oslobodi, taj blagoslov u moj život. I to onda izgovarate, to je zaljevanje, a onda zahvaljujete, molite da se Bog proslavi. Sljedeći blagoslov četvrti iz ovog psalma, no kada se borim protiv straha. Kad ste se vi zadnji puta borili protiv straha? Kad ste se vi zadnji puta nečega bojali? Rekli smo da je strah naš najgori neprijatelj. Da on napravi više štete nego samo zlo koje nas napada. Da strah privlači ono čega se mi bojimo. I da je strah tamo gdje nema vjere. Gdje više vjerujemo tome zlu koje nas napada, nego što vjerujemo Bogu koji je uz nas i s nama, koji nam želi pomoći. Čega se vi bojite? No, protiv straha. Protiv straha. No, ima predivna molitva protiv straha u psalmu 23. I taj stih kaže, pa da mi je idolinom smrti proći zla se ja ne bojim. Zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Pa da mi je dolinom smrti proći, dolina smrti gdje svi drugi pogibaju, gdje nitko čovjek u vlastitoj toj snazi ne može proći tu dolinu smrti. A mi kada prolazimo sa svojim dobrim pastirom, sa svojim gospodinom, makar kroz dolinu smrti, zla se ja ne bojim. Recimo, recimo to zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Isuse. Jer ti si sa mnom, gospodine. Tvoj štap i tvoja palica utjeha su meni, jer njima, njima tjeraš svako đavolsko djelovanje i tjeraš grabežica vuka i svako zlo tjeraš od mene. Ja se ne bojim ako trebam i dolinom smrti. Kamoli se bojati i korone ili kamoli se bojati ovog potresa ili ove ekonomske krize, recesije, zla se ja ne bojim jer ti si sa mnom. Ti ćeš me sačuvati i zaštititi i ti si moj pasir i brineš se za moje potrebe i ni u čemu ja ne uskudjevam, ništa mi ne fali, u tebi imam sve što trebam da bi bio potpuni i čovjek i s tobom da budem blagoslov za druge. Hvala ti Isuse. Neka je blagoslovljeno tvoje ime. I tada peti blagoslov. Znači kada molim za pobjedu ili kada molim za uspjeh u svome životu a imamo puno neprijatelja đavo koristi druge ljude nije niti čovjek neprijatelj to moraš razumjeti mi obično uh, zaboravimo se i namislimo pogotovo u obitelji gdje smo najotvoreniji i tamo nas đavo naj, najlakše može uh, raniti povrijediti i to preko onih osoba koji su ti najbliže ili najbliskije tamo si najotvoreniji i onda si je najviše izložen uh, dakle toj povredi tako da đavo koristi naše bližnje. Ako koristi naše bližnje u njihovoj slabosti, a oni te vole, ne želite povrijediti, šta misliš onda oni ljudi koji u svojim slabosti, slabostima su se predali grijehu? Kako džavo njih može i da bi te napao? Ali mi imamo obranu, mi imamo štit, mi imamo zaštitu. I mi se nikad ne borimo protiv tih neprijatelja, ne borimo se protiv ljudi. Reci se susjedu, čovjek nije tvoj neprijatelj. đavo je tvoj neprijatelj. Reći to svome susjedu. Čovjek nije tvoj neprijatelj. Siniša, taj čovjek nije tvoj neprijatelj. Džavo je tvoj neprijatelj. Ne borimo se protiv ljudi, nego se borimo protiv džavla. A kako se borimo protiv džavla? Protiv džavla se borimo samo na jedan jedini način. Tako da opraštamo ljudi, ljudima koji su nas ranili i povrijedili. Da, da ih blagoslivljamo. Rekli smo da je blagoslivanja Božja atomska bomba da ih blagoslivljamo i treća stvar da ih ljubimo božjom ljubavlju to nije ljubav koju mi proizvodimo nego dusveti koji proizvodi u nama i onda oslobađamo tu božju ljubav u njihove živote to je razara tame a neprijatelje tjera od nas i ponizuje dakle kada molim za pobjedu ili za uspjeh ima jedna molitva dakle za, za pobjedu ili za uspjeh Onda molim stih iz psalma 23. Stol ili trpezu predamnom spremaš na oči dušmanima mojim. A čujte, drugi prijevod kaže još jednu ljepšu rečenicu. Negdje kaže stol, negdje kaže trpezu, negdje kaže gozbu za mene spremaš na oči mojih dušmana. A negdje kaže feštu, slavlje za mene spremaš i to na oči moji dušmana, oni će biti poniženi, a ti ćeš mene proslaviti. Dakle, u situaciji u kojima se nalazimo mogu biti teške, dramatične i mogu neprijatelje navaljivati. Bog ne samo da će nas zaštititi, nego proslaviti u toj situaciji. Feštu za mene spremaš, moj dobri pastiru. Gozbu za mene spremaš. Slavlje za mene spremaš. I to na oči mojih dušmana. Ajmo to dva puta zajedno reći. Slavlje za mene spremaš na oči dušmanima mojim. Predivni naš gospodine, dobri pastiru, slavlje, veličanstvenu gozbu za mene spremaš u ovoj situaciji teškoj, gdje su napadi. Ti spremaš slavlje i gozbu za mene i to na oči mojih dušmana. Tako izgovarate onda tu rečenicu Božjega obećanja i blagoslova 10, 20, 50 puta dok ne osjetite radost i toplinu. I ne zahvaljujete i poslije molite da se Isus proslavi. Kao što sijemo, dakle, sjeme gorušice, tako se sije Božja riječ. Primimo vjerom, kažemo mu svoj problem, onda primimo vjerom taj blagoslov, onda izgovaramo taj blagoslov svaki dan u svome životu. Izgovaramo, proglašavamo, to je zalijevanje a u zaljevanje ide zahvaljivanje i molitva da se Bog proslavi. Još dvije stvari koje ćemo ovdje reći, dvije stvari koje su nam jako važne, a to je kada tražim snagu od Boga, kada tražim Božje pomazanje, silu i snagu Duha Svetoga, no i treba mi to izobilje da mogu hodati u njegovoj sili i snazi, da mogu hodati u Božjem pomazanju, jer u svojoj snazi ne mogu nikoga obratiti. Moja riječ neće nikada nikoga utješiti. Ali kada se predam duhu svetom i hodam u sili pomazanju duha svetoga, tada stvari rade, tada stvari djeluju i tada se Božja sila pokreće. No i kada molim za to pomazanje, onda uzmem iz psalma 23. ovaj stih. Gospodine, moj dobri pastiru, ulje mi glavu mažiš to je ulje pomazanja. Ulje pomazanja, oblačenje u silu i snagu duha svetoga. Uljem mi glavu mažeš i čaša si moja preljeva. Kada Bog daje svoju milost i izjeva svoju milost, On svoga duha ne daje na mjeru, On daje preobilno. On daje preobilno. Zato mu govorim, gospodine, dobri pastiru, uljem mi glavu mažeš budim pomazanja sile i snage Duha Svetoga. I moja čaša se preljeva od tvoje milosti. Moja čaša se preljeva tvojim blagoslovima. I zato mogu biti blagosloven čovjek. I mogu biti blagoslov za druge ljude. Tako ako ti trebaš to pomazanje, da te Bog dotakne, da te ispuni snagom svoje ljubavi, da te ispuni svojim pomazanjem i silom svojim, onda uzmeš taj stih, uljem, gospodine, dobri pastiro, možemo ponoviti zajedno, uljem mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Čaša se moja preljeva tvojim divnim blagoslovima, tvojim prisutnošću, tvojim pomazanjem, Snagom tvoga oslobođenja i ozdravljenja, čaša se moja preljeva tvojim blagoslovima. Dobri pastiru, uljem mi glavu mažeš. Čaša se moja preljeva. Uljem mi glavu mažeš. Čaša se moja preljeva. Uljem mi glavu mažeš. Čaša se moja preljeva priljeva se tvojim blagoslovima tvojim prisutnošću i slavom tvojom gospodine da mogu hodati kao blagoslovin čovjek primiti blagoslov i biti blagoslov za druge biti oruđe u tvojim rukama hvala ti gospodine za tu snagu kojom me oblačiš da bi mogao hodati kao, kao čovjek vjere da bi mogao proslaviti tebe oče nebeski kao tvoje kraljevsko dijete hvala ti hvala ti tako da izgovarate, proglašavate, zaljevate taj blagoslov, izgovarate o svoj život, zahvaljujete i na kraju molite da se Bog proslavi. I na kraju, zadnju sedmu stvar što vam želim reći, a to je kada molim za uspjeh i kada trebam ohrabrenje, rekli smo da bi mi morali u zajednici naučiti, pogotovo mi vjernici, kršćani, mi koji dolazimo u crkvu na nedeljne svete mise, Dakle, ovaj svijet bi nas trebao prepoznati po ljubavi, da vidimo kako se volimo, a ta ljubav se pokazuje dijelima, da se brinemo jedni za druge. I jedan od dokaza ili očitovanja te ljubavi je znači, da ohrabrujemo jedni druge. Rekli smo, nekad ti ne prođe dan, a da nisi nekoga ohrabrio. Jer sve dobro što mi činimo, poput bumeranga se vraća na nas i pogađate u duploj mjeri. Ako činimo zlo, onda se poput bumeranga vraća zlo. Ako činimo dobro, onda se poput bumeranga vraća to dobro. Neka ne prođe dan, a da nisi nekoga ohrabrio. Koga si danas ohrabrio? Siniša, reci, reci mi imenom i prezimenom, prezimenom koga si danas ohrabrio? Koliko osoba? Ljudi, to će biti uh, naše dijelo dobro koje činimo. To će biti naš blagoslov, kada stanemo jednog dana pred gospodina, pred gospodina koliko ljudi smo ohrabrili, potakli da stave svoje misle na gospodina, da li je prošao današnji dan, gledaš ovaj prijenos a da danas još nisi ohrabrio ni jednu osobu. To se nikada ne bi smjelo dogoditi za Božje dijete, ne hodamo u Božoj volji. Možda smo kukali, prigovarali, kritizirali umjesto da smo ohrabrivali. Tvoje riječi kritike, prigovaranja, mrmljanja, nikoga neće promijeniti ni obratiti. Ali ako budeš izgovarao riječi ljubavi, ako budeš nekoga ohrabrio, to će donijeti Božje svjetlo. Jer rekli smo, zapamtite, sjetite se, smrti život su u vlasti tvoga jezika. Kada budeš nekoga ohrabrivao, tada dolazi Božje svjetlo, Božja nadnaravna snaga da ga podigne, onim dobrim stvarima da nadvlada to zlo, a vraća se u duploj mjeri na tebe. Još jedanput neka ne prođe da, da niste nekoga ohrabrili. Koliko puta, neki put baš moram i tražiti ljude za ohrabrenje, jer prolazim duhovne borbe, a vjerujem da svaki od vas ima duho, e, svojih duhovnih borbi. I da trebate podršku drugih, i da trebate ohrabrenje. No, e, I mi očekujemo da jedni drugi ohrabrujemo. To je snaga zajedništva. Ali neki puta budemo slijepi, neki puta budemo toliko sebični, u svojim željama mislimo samo na sebe i očekujemo da drugi samo nama, nama priušte neke stvari i da nas potpomognu, a zaboravljamo da smo mi ti koji se trebamo staviti Bogu na raspolaganje i da po nama Bog ohrabri i pomogne drugim ljudima. I tako kada se mi predamo Bogu i kada Bog počinje nas upotrebljavati, da mu služimo, da ohrabruje i blagostiva druge ljude, tek tada počnemo snažno rasti u vjeri i postajemo oruđe Božjim rukama. Bog se počinje proslavljati po tebi kada mu počne služiti. Ne dolazimo u crkvu ili u zajednicu samo da primimo. Bebe su one koje primaju. Ako nisi nadišao tu razinu da se digneš i da počneš davati sebe i služiti, no nikada nećeš ući u puninu vjere, u puninu Božjih blagoslova. Nikada nećeš odrasti no, i to reći susjedu, nisi beba da samo primaš, nego trebaš biti zreo, zreo čovjek duha svetoga da počne služiti. Da počne služiti. Da te Bog može upotrijebiti za drugoga. Dakle, kada dođem do te razine i kada trebam ohrabrenja, a nisam primio drugih, nego se moram samo ohrabriti, ako nemaš nikoga, da se moraš samo ohrabriti. No, i kada sam trebao upravo tu situaciju da se trebamo ohrabriti i kada molim za uspjeh, znate koju riječ ili koji stih iz Psalma 23. bi si izgovarao? Dobrota Božja i milost pratit će mene sve dane života moga. Dobrota Božja i milost pratit će mene sve dane života moga. Što će tebe pratiti? počne izgovarati ove riječi. To je Božje neprevaljivo sjeme, božanska riječ koja se ne vraća Bogu, Bogu bez ploda, nego čini ono što je Bog tio. Božja dobrota izgovara u miru, polako, s vjerom, s autoritetom. Božja dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. Božja dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. Božja dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. I tako izgovarate puno puta, proglašavate, ispovjedate, dakle tu Božju riječ, Božji blagoslov u svoj život, to je zalijevanje, a onda nakon toga kad dođe toplina i radost, počnete zahvaljivati na tome, neka se preljeva tada i namolite da se Bog proslavi. I na kraju kaže, u gospodnjem ću domu prebivati za uvijek, u tvojoj prisutnosti, u prisutnosti tvoje slave, tvoje slavne ljubavi, ja ću prebivati za uvijek i to je ženja moga srca. Amen. Amen. Psalam 23. Jeste kada molili taj psalam na ovaj način? Mi često puta, znači, molimo i taj psalam kao kad molimo oče naš. I kad molimo oče naš, mi ga izrecitiramo za manje od 30 sekundi. I Isus kaže, nemojte blebetati kao pogani, jer ne shvaćamo značenje tih riječi. Svaki zaziv iz oče naša bi morao posebno uzeti i na razmatrati dugo, dugo vremena da zaronimo u dubinu tih blagoslova. Dok su Franjeni prijatelji, dakle, redovnici, dobili zadatak da mole oče naš i nakon dva sata oni su već bili nestrpljivi jer Franjo još nije završio. I onda su došli do njega i onda su ga pitali, pa jesi li završio s tom molitvom oče naša nakon dva sata? Više nisu mogli čekati. Pa jeste vi završili? Pa izmolili smo par stotina oče naša. Pa jesi ti izmolio? Pa kaže, pa još nisam. Pa dok se si stigao? on kaže stigao sam do oče on je došao do riječi oče i tu je stao i raspao se otvorio svoje srce svoju posudu svoga duha i počeo je, počelo je to prelijevanje božje milosti i iskustvo da je bog njegov otac koji se brine za njega koji ga ljubi i koji se brine za svaku potrebu to je ono što mi moramo naučiti, tako moliti, ne recitirati molitve, ne recitirati psalme. Psalm 23, izrecitiramo ga i to uopće ne dotakne naše srce. Molite taj psalm na ovaj način, stih po stih i onda donesite sebe, donesite svoju konkretnu situaciju i molite ste kon konkretne situacije za ove stvari o kojima smo sada učili. I vidjet ćete kako će se Božja snaga i milost oslobađati u vaše živote i vaš duh će se mijeniti, duhovni prostori će ozdravljati. I Bože kraljstvo će dolaziti i raditi u sili i snazi i rasti u vama među vama.